Udruga Veliko srce malom srcu organizira festival srca. To je, taj festival srca se svake godine slavi i održava od 7. do 14. 2. Ovom prigodom planiramo skupiti sredstva za EKG Holter monitor i printer za odjel dječje kardiologije na Kantridi. Jer svi mi roditelji koji imamo djecu sa srčanim greškama, nama je naše zdravlje djece jako bitno, a bitno nam je i zdravlje buduće djece koje će se roditi sa srčanim greškama, da imaju ispravnu opremu na kojoj će se otkrivati srčana greška, pravovaljanu liječničku medicinsku skrb i adekvatno liječenje kasnije postoperativno. A sve to, ako nemamo opremu, proces cijeli je dugotrajni. Danas mogu pomoći tako da kupe tortu koju smo spremili od 4 metra u obliku srca. Torta je prodajnog karaktera, ona je 10 kuna. I uz tortu mogu kupiti kuhano vino, topli čaj, balone želja i suvenire koje su napravila djeca iz vrtića i osnovnih škola sa Primorsko-goranske Istarske županije. Dovoljno je da nam se uključe pozivom našeg humanitarnog broja telefona, da se uključe i da ga pozivaju, a s druge strane svi oni koji žele volontirati iz udrugu vrlo su nam dobrodošli i mogu nam u svakom trenutku se javiti, mi ćemo ih uputiti na koji način će oni nama najbolje pomoći i šta trebamo napraviti.